Potpis protiv odluke zatvaranja. Oko 1800 građana se izjasnilo na petici. Žele rodilište u Ljubuškom. Ljude zanima zašto se tek prije nekoliko dana izašlo javnosti. Jednostavno, masu je takvih nekih odluka koje se uopće građane ne pita, da li se oni slažu. Ja mogu samo reći da će broj ovih potpisa na peticijama natjerati vlasti da se očituje vezano za ovo pitanje, da pokažu neku volju, da odgovore na volju, odnosno na želje njihovih građana. Na odluku Upravnog vijeća Doma zdravlja Ljubuški županijsko ministarstvo zdravstva dalo je suglasnost. Iako je federalni zakon o zdravstvenoj zaštiti iz 2010. godine na vladi Zapadno-Hercegovačko izglasan 2012. U te dvije godine nitko nije spominjao zatvaranje rodilišta. Zakon jasno propisuje da rodilište ne može biti na razini primarne zdravstvene zaštite, no nije ni razmatrano usklađivanje sa zakonom, odnosno ulaganje. Odluka je istog dana postala nepromjenjiva, rodilište odmah prestaje s radom. Taj porođeni udjel ili služba za porodiljstvo pri Domu zdravlja Ljubuški ne ispunjava ni minimum najminimalniji uvjet. Najviše su iznenađene majke. Bila sam ljuta, tužna, razočarana jer ja sam majka već dvoje djece, evo za koji 7 tjedana ću roditi svoje treće dijete i voljela bi da to bude u Ljubuškom. Mene je jedna od babica nakon poroda kupila kao svoje vlastito dijete, onda vam nemam što dalje priči. Ministar posebno ističe razlog prestanka rada nije bila ekonomska opravdanost. Svakako bi trebalo ispitati u današnjim uvjetima kako su financijske mogućnosti skromne i sve skromnije, da bi trebalo preispitati da li uopće je potrebno porodilište. Analize nisu nikad ni napravljene, a možda nakon što ovi potpisi završe u rukama ministara, zastupnika i vijećnika, ipak hoće.